Za Hrvatsku gorsku službu spašavanja nema odmora. Samo u proteklih 48 sati imali su gotovo 20 akcija diljem zemlje, posebno na Karlovačkom području. Spašavaju kad god treba, sada šalju upozorenje, više Sanja Čeliković. Pune ruke posla za ekipu HGSS-a jučer u Karlovcu. U samo nekoliko sati pozvani su na čak 3 intervencije. Prvi je negdje oko 4:30 poslije podne dobili smo poziv za područje općine Rakovica gdje je vozač kvada doživio nesreću, pao sa kvada i ozlijedio nogu. Nakon toga smo imali poziv nešto prije 8 sati za nestalom stranom državljankom u općini Netretić i treći poziv koji isto tako bio je vezan uz utopljenika u rijeci Mrežnici. Za njega nažalost unatoč dolasku hitne i HGSS-a nije bilo pomoći. Uz pomoć GSS-a i nas smo sa čamcom izvukli osobu van, te je hitna medicinska pomoć pokušala pružati prvu pomoć osobi, ali osoba nije davala znakove života. A kupanje u rijeci uz osvježenje predstavljaju i opasnost. Treba paziti na temperaturu. Morate biti ohlađeni da možete ući u vodu, da vas ne strefi. Idete vrući u hladniju vodu, može biti zdravstvenih problema. I to vam je najvažnije. Lagano da uđeju, a ne onak da skačeju. Kod djece je to opasno, oni skačeju, ne paze. Ni na temperaturu, ni ništa. Inače, mi stari koji smo se rodili ovdje, se kupamo cijeli život, mi to znamo. Boravimo li predugo na suncu, ulazak u vodu se ne preporučuje. Skačemo li na glavu, obavezna je provjera dubine vode. Kod takvih nesreća, kad se tako nešto desi, je čak i u prisustvu spasioca ili druge stručne osobe jako, jako teško reagirati i tu su onda zapravo najozbiljnije posljedice. Ne ići u vodu ako se ne osjećamo dobro taj dan, ako smo bili predugo na suncu, ako nam se vrti u glavi, to je znači najbolji način za prevenciju. U Hrvatskoj boravi preko milijun turista, a s tom brojkom raste i broj intervencija. Za sad sve akcije koje HGSS je dobio poziv je i odradio, naravno očekujemo i pratimo i podatke koji su nam trenutno dostupni. Prema tome se i članovi HGSS-a spašavatelji raspoređuju, dovoljno odmaraju, tako da do kraja sezone nemamo problema. A da problema bude što manje, važno je ne podcijeniti, ali ni precijeniti vlastite mogućnosti.